rekao bih, fučka mi se živog. Ali dobro, idemo dalje. Soundset Scanner. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Svakim radnim danom u 8 ujutro. Soundset Scanner. Ja sam Željka Veverec, slušate Soundset Scanner. Zdravo drugari, pomoz bog junaci. Taman kad smo pomislili da je dosta netitlovanih srpskih sadržaja na TV-u, da su Deda Žika i Pantić zamijenjeni modernim američanskim crtićima, eto nam opet regiona, hiljada i vaspitanja u naše skromne domove. Na male ekrane stigao je šou o najtežoj ljudskoj zadaći, preživljavanju, i to na nekadašnjem srpsko-hrvatskom jeziku, a unatoč sili prijetnji nadležnih institucija dotičnoj TV kući zbog netitlovanja i koliko god većina nas mislila da su titlovi bespotrebni, ova televizija nastavlja po starom i k tome sama proizvodi nove sadržaje na spornom jeziku, a mi samo možemo spekulirati zašto. Ima li, što bi Bebek rekao, neka tajna veza između te televizije i vlasti? Fučka mi se. Soundset Scanner. No na stranu lobby i titlovi ima i boljih prijedloga za reality danas u Hrvatskoj. Kanimo se džungle, guzica, sisa i šamana. Trebalo bi snimiti jedan pravi naš reality. Staviti prave zvijezde, a to su političari, na recimo 2 mjeseca u domaće ekstremne uvjete, u stan od 60 kvadrata, pa im dati plaću od 5.500 kuna i svaki mjesec od toga uzeti polovicu, jer toliko od plaće prosječni dužnik u švicarcima mjesečno daje za kredit. Trebalo bi im od preostalih 2250 kuna oduzeti 360 kuna za mjesečni zetov pokaz, kako bi ekološki svjesni, kakvi jesu, tramvajem mogli doći do Markovog trga na posao. Ostalo bi im cijelih 1800 kuna za hranu, lijekove, odjeću, benzin, režije, zabavu, putovanja, udžbenike, školski pribor, vjenčanja, krštenja, sprovode. Ostalo bi im i nešto vremena za obitelj. Većinom bi ga provodili svađajući se s partnerom oko besparice i krpanja dugova na karticama. Zamislite samo Milanovića i Opačićku u žaru rasprave. Treba li holici kupiti ceker na kotačiće kako bi efikasnije teglila plastične boce, ili je bolje Jakovini nabaviti kravu, ne bi li dugoročno bar uštedjeli na kupnji mlijeka i teletine? Fučka mi se. Soundset Scanner. No da ne ispadnemo nepošteni, nije da se vlada uopće ne zanima za hrvatsku sirotinju. Eto, pitaju na fejsu, kako bi mi pomogli poduzetnicima, mladim ženskim osobama u zapošljavanju? Što najviše koči hrvatskog radnika? Kad tamo paljba. Narod se pobunio, ni Pašalićeva najava povratka u HDZ nije izazvala takav gnjev. Vi, kočite nas vi, moglo se čuti u komentarima. Kako vas nije stid pitati narod kako da se riješi nezaposlenosti? Nesposobni ste kad to pitate, pa se proziva i Todorića, i to zbog navodnih dugova o dobavljačima koji su spali na prosjački štap. No palo je na fejsu i nekoliko konstruktivnih prijedloga. Na primjer, da se u Kninu napravi hrvatski Amsterdam. Legaliziramo travu, prostituciju i napravimo aerodrom za invaziju čarter letova. Bilo bi radnih mjesta za sve ove kurve, dilere i konobare koji sada rade na crno. I carinici bi dobro zaradili i bez da ih se podmiti. I da, vlada ne bi trebala dizati PDV na 25%, već naplatiti poreze od velikih neplatiša. I umjesto da diže plaće šefovima u državnoj upravi, trebala bi prisiliti poslodavce da plaćaju doprinose. Fučka mi se. Soundset Scanner. Što će na kraju biti? Hoće li biti bolje? Je li ovo još samo jedna kriza ili ovaj svijet stvarno tone u definitivnu propast? Javili se neki znanstvenici s kontroverznom knjigom Obilje i iznose iznenađujuća predviđanja. Tisućljeća gladi i nestašice zamijenit će era obilja, a ljudi će živjeti bogatije, zdravije i udobnije nego ikad do sad. A za sve prisutni pesimizam krivi su mediji. Ljudi moraju shvatiti da se danas više nego ikad u povijesti mogu udružiti i riješiti izazove. Ovo je stvarno magično vrijeme, poručuju autori. A vi se sigurno pitate na kojim su ovi drogama, dok upravo provjeravate koliko kuna za danas imate u novčaniku. Soundset Scanner potpisuje Marija Čolak. Soundset Scanner.